Pozdrav grupi Tik Tak Satovi. Evo sad sam odlučio napraviti video kako prepoznati da je sat magnetiziran. Znači ovako, jedna metoda je uzeti kompas i vidjeti da li igla odstupa, ali ako nemate kompas, imate iPhone, postoji besplatna Lepsi aplikacija, evo kao što vidite ovdje, i ona vam detektira može vam detektirati magnetizam i sad ću dokazati da ta aplikacija stvarno radi. Znači, stvarno možete detektirati da li je sat magnetiziran ili ne. U čemu je problem? Znači, ukratko, ako vam je mehanički sat magnetiziran, on će uglavnom žuriti. Znači, vrlo vjerojatno će žuriti i kad prepoznate da vam neki od satova žuri, to znači da najvjerojatnije da je magnetiziran, možda je sve u redu sa satom, treba ga demagnetizirati, no ipak trebate znati nekako je li magnetiziran ili nije. Znači ako nemate neki instrument koji ćete izmjeriti je li sat magnetiziran ili nije, znači vi ne možete zapravo znati to, a instrumente koje možete koristiti, dva su instrumenta, jedan je kompas, pravi kompas koji ću pokazati u drugom videu, sada nisam ga uspio naći kući, nisam uspio naći kompas, ali onda možemo upotrijebiti drugu metodu, a to je metoda mobitelom, barem preko iPhone-a, što je sigurno, znači koristiti Lepsi aplikaciju i onda preko Lepsi aplikacije izmjeriti da li je sat magnetiziran ili ne. Znači evo, sad ću vam pokazati kako se zapravo se mjeri. Znači nađete neko mjesto, neko mjesto gdje nema metala, znači gdje ćete položiti ili kompas ili mobitel. Znači uzmete mobitel, to je iPhone, stavite ga na stol i budite sigurni da ispod stola nema nikakvih metala, nema nikakvog željeza ispod koje bi vam pokvarilo rezultate. Znači, ta inače aplikacija Lepsi ima upute kako da nađete gdje je mjerač magnetizma i znači on će vam, kad ga nađete, zapravo tu će vam biti krug gdje trebate, blizu kojega trebate staviti sat. Ili bilo što mjeri magnetizam. Inače, da se budete sigurni da počinje mjerenje, pritisnite start i on će se resetirati, mjerit će magnetizam i kao što možemo vidjeti ovdje, u biti magnetizma nema, znači kaže no magnetism, znači nema magnetizma. No sada ajmo se prvo uvjeriti da li uopće aplikacija radi, znači da li stvarno može mjeriti magnetizam. Znači ovdje ima ovaj papirnati sat koji ima u sebi magnet. Znači on ima magnet i vidimo sad, evo dokazujem da stvarno se lijepi, znači ima magnet. I sad ćemo uvjeriti da li uopće može mjeriti ovaj mobitel magnetizam i sad približavamo magnet i vidimo odmah detektira magnetizam, znači stvarno ova aplikacija mjeri magnetizam. Znači unutra znamo da je magnet, vidimo da se lijepi, znači to je to. Znači i onda odstranimo, znači maknemo, što bi mi rekli maknemo magnet, što dalje sad kad radimo mjerenja i sada idemo mjeriti koji sat ima magnetizam. I što je bilo, ajmo vidjeti možda na bilo što reagira. Možda na bilo koji metal reagira. Ajmo vidjeti da li reagira na omegu akvatera. Da li će reagirati aplikacija na omegu akvatera. Pa baš i ne. Znači, približavamo ga skroz blizu i vidimo nema nikakve reakcije. Iako je cijela od čelika, nema nikakvog magnetizma u njoj. Što bi se očekivalo jer je omega akvatera sat koji se teoretski ne može magnetizirati i može podnijeti magnetizam od 15.000 Gaussa. Dakle, magnetsko polje neće stati tada i neće biti magnetiziran. I vidimo da stvarno ne reagira na... Ajmo vidjeti možda slučajno, možda nije, možda to samo akvatera ili možda ovaj zlatni Marvin Flying Dutchman, možda je on magnetiziran, možda
ajmo neki stari sat koji koji možda nije toliko otporan na magnetizam, možda se magnetizira on. Pa ne baš, nema reakcije, nema. Znači, nema, ne reagira. Ajmo opet provjeriti je li ispravna aplikacija, znači dovodimo evo vidimo, radi. Ajmo sada vidjeti je li Zenit El Primero magnetiziran. On isto od nehrđajućeg čelika, jako je sličan, kao što vidite, slično izgleda kao Omega Aquaterra, ovako, ko da su slični materijali. Ajmo vidjeti je li El Primero magnetiziran. Znači, idemo skroz blizu, ovdje preko... Je. Znači, vidimo El Primero je magnetiziran i to nije slučajno, mislim nisam ga namjerno magnetizirao, nego primijetio sam da je počeo žuriti, negdje 9 sekundi na dan. I vidimo, uvjerili smo da je stvarno sat magnetiziran. I to se vidi na njegovim performansama. Ajmo vidjeti je li kopča magnetizirana, nije. Znači, nije ni narukvica, ali baš je sat je magnetiziran. I znači vidimo, uvjerili smo se da ova aplikacija stvarno radi. I onda ovaj sat mora ići na demagnetiziranje, inače će uvijek ići prebrzo. Eto, to je jedna uputa bila. Sljedećom prilikom ću pokazati kako se detektira magnetizam sa kompasom. Biti što je zanimljivo, evo samo za kraj, ono što je zanimljivo je da se igla kompasa neće pomaknuti iako je hrpa metala oko njega, to je hrpa čelika, kad sat nije magnetiziran, ali čim se sat magnetizira, će se pomaknuti i nakon što se sat demagnetizira, više neće detektirati magnetizam ova aplikacija. Isto tako kod ovog sata, nakon što ga demagnetiziramo, onda će se vidjeti da će prestati ova aplikacija reagirati na sat. Ali sad vidimo da da je sat magnetiziran, znači aplikacija detektira, evo ga, još ne treba ni blizu doći. Znači aplikacija detektira da je El Primero magnetiziran, nažalost. Eto, to je za danas to.